Zamjetan broj zainteresirane čakovičke publike u zgradi Šajer imalo je priliku sudjelovati u javnoj tribini SDP-a Međimurske županije pod nazivom Bolji rad, bolji život, na kojoj se raspravljalo o SDP-ovoj politici vezanoj uz prijeko potrebnu reformu radnog zakonodavstva. Ono što je činjenica u Republici Hrvatskoj je da su plaće male, da su mirovine male i da se od njih jako teško može dostojanstveno živjeti. U vremenima rastuće inflacije to postaje još više izraženo, jer plaće i mirovine koje ljudi primaju iz dana u dan gube na vrijednosti. Među ostalim je istaknuo predsjednik SDP-a Peđa Grbin. Ono što je u Hrvatskoj zasigurno najveći problem je kako živjeti od svojega rada, od svoje plaće i od svoje mirovine. Odgovor na to je teško. A u vremenima inflacije još i teže. I može se vlada koliko god hoće hvaliti time da je za mandata Plenkovića, pogotovo u zadnje dvije godine, plaća nešto narasla. Ako tome pribrojite inflaciju, plaća je u stvari manja. I zato mi kao odgovorni političari moramo razgovarati o tome kako osigurati da ljudi mogu dostojanstveno živjeti od svojega rada, kako osigurati da ljudi mogu živjeti od svoje plaće i kako im pomoći da ta plaća bude veća. S jedne strane možemo intervenirati u porezne zakone. Danas je bila jedna takva prilika kad smo kroz izmjene zakona o porezu na dohodak mogli povećati osobni odbitak kako bi više novca ostajalo u džepovima onih koji rade, radnika. Vlada to odbija. Ali isto tako možemo i govoriti o tome kako kroz zakon o radu i brojne druge propise osigurati da se dodaci na koje građani imaju pravo, kao što je dodatak za prekovremeni rad, rad noću, isplaćuju, a ne da ostaju mrtvo slovo na papiru. Želimo kroz zakon o radu osigurati da svaki radnik u Hrvatskoj radi on Želimo kroz zakon o radu osigurati da svaki radnik u Hrvatskoj, radio on u ugostiteljstvu, trgovini ili bilo kojem drugom sektoru, dobije dodatke ako radi prekovremeno, noću, nedjeljom ili blagdanima. Želimo osigurati da ti dodaci budu definirani, a onda i ljudima isplaćeni, naglasio je Grbin, te dodao, ako vlada to neće napraviti, mi ćemo joj puhati za vrat i inzistirati da se to napravi. Ukoliko se to neće dogoditi, onda ćemo zajedno s građankama i građanima Republike Hrvatske osigurati da nakon sljedećih izbora u Banske dvore uđe vlada koja će slušati ljude, slušati radnike i koja će biti spremna ostvariti sve ono što je potrebno da građani od svojega rada mogu dostojanstveno živjeti. Vlada govori o problemu rada nedjeljom, ali opet samo radnicima iz trgovine. A šta je sa onima koji rade u medijima? Šta je sa onima koji rade u ugostiteljstvu? Šta je sa onima koji rade u proizvodnji? Gdje su njihova prava? Zašto o tome nitko ne govori? Jedino sustavno rješenje problema rada nedjeljom, blagdanima, prekovremenog rada, noćnog rada je da osiguramo da dodaci za takav rad budu uklesani u zakon, da ih poslodavci moraju isplatiti i onda ćemo vidjeti koliki od njih će umjesto da radnika sile na prekovremeni rad zaposliti još jednu osobu. Koliki od njih će uopće htjeti raditi nedjeljom jer će shvatiti da im to nije isplativo i ljudi će dobiti svoj dan odmora. Ljudi će dobiti svoj dodatak za prekovremeni rad, povećat će se broj radnih mjesta. To je moguće napraviti kroz zakon o radu. SDP će na tome inzistirati. Silit ćemo u ovom trenutku vladu da razmišlja u korist radnika. A ako to neće, sa građanima Republike Hrvatske ćemo nakon sljedećih izbora osigurati da u Banske dvore uđe vlada koja će slušati ljude, slušati radnike i osigurati da se njihova prava ostvaruju. Osim Grbina, na tribini su govorile i saborske zastupnice iz Međimurja Andreja Marić i Boška Ban Vlahek. Pored članova i simpatizera ove stranke, tribini su nazočili i potpredsjednik SDP-a Siniša Hajdaš Dončić, predsjednica SDP-a Varaždinske županije i saborska zastupnica Barbara Antulić Vupora, župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar, gradonačelnica Zlatara Jasenka Auguštan Pentek, predsjednik Varaždinskog SDP-a i zamjenik gradonačelnika Miroslav Marković, ali i Mlade snage na čelu s predsjednikom Foruma mladih SDP-a Hrvatske Lovrom Lukavečkim, te predstavnici Saveza samostalnih sindikata Hrvatske.